Gdje su ukleta vjerce? Znam da si ovdje. Utekle su WC, vidio se. Idemo ljudi, brzo ostavite like na ovome videu. Ko ne ostavi like, ima večeras da mu dođe ukleta vješca i da ga pretvori u zmiju anakondu. I puno svima, dragi ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ljudi, kao što vidite po naslovu, u današnjem videu idemo da se osjetimo onoj ukletoj vješci što se je takmičila sa nama. Što je Isok? Što nije ovo Isok bojiš? Bojim se. Jesi glup? Znaš da joj se moramo osvetiti zato što smo se takmičili sa njom ko će bolje nju da nacrta. Nas dva smo je bolje nastali, ali na kraju nas je zezala, potrgala naše radove i pobjegla. A znate svi da je Isaku obećala da će skinuti masku ako je bolje nacrtamo od nje. Da. Mi smo ljudi nacrtali, ali joj je bilo krivo i potrgala je naše radove i pobjegla. Ali na svu sreću saznali smo ljudi gdje se ukleta vješca nalazi. Nalazi se trenutno u ukletoj školi. Šta je Isak? Pa nisi mi to rekao da je ukletoj školi. U ukletoj školi nisam htio govorit jer znam da bi se Isak usreo i ne bi pošao sa mnom. Ali ljudi, danas ćemo da joj se osjetimo. Sada se trenutno nalazimo kod Isakove kuće. Kada stignemo tu ukletu školu, mi ćemo vam se obavezno javiti. I dragi ljudi, znači kao što vidite, ja Isak stigam pred ukletu školu. Ali ljudi, ono što vam nismo rekli, da je ukleta vješca platila svoga čuvara da ne može nitko doći do nje. Tako je Isaku. Zato svješca sigurno zna da ćemo mi doći, a ko će znati ljudi, možda neko bude drugi došao, možda isto nekog drugog zezala kao i nas Isak i misli da će doći da ubije. Ali ljudi, nije bitno, mi ćemo dati sve u sebe da ubijemo toga čuvara i da dođemo ljudi do uklete vješce. Sada idemo ljudi da vidimo dole da li je pred vrati taj ukleti čuvar. Idemo Isaku polako, moramo biti jako oprezni. Isaku, idemo prvo kroz prozore da pogledamo da se ne vidi šta unutra. Čekaj Isaku, sam polako. Isaku, moraš biti oprezan da te vješce ne ugula ili moramo je uloviti. Razbijem prozor. What the fuck, ljudi, razbijem prozor. Jo, gledajte ovo. Vjerovatno je ukletna vješca razbila. What the fuck, ljudi, tu ne vidimo ništa. Gledajte, ljudi, kako je sve zamračeno. Zamračeno, tako da je, ljudi, ne vidimo. Da vidimo drugi ovaj prozor, ljudi. Tu ima više prozora na ovoj ukletu u školu. Isaku, gdje ti pogledaj, vidiš ništa. What the fuck, vidio si ništa kod jedan. Zamračite. Ljudi, ništa, ne prosti Isaku, nego moramo ići tamo do ukletovog čuvara. Isaku, prvo ćemo da vidimo šta radi, ima li on neko oružje, razumiješ? Vjerovatno ima. Pa nema pojma, ne znam, idemo polako dole, ako bude imao oružje, nama ne prosti ništa, Isaku, neko da ga ubijemo. Idemo polako uz zid da nas ne vidi. Ljudi, molim vas, ostavite svi like na ovaj video, da prođe sve kako treba, da zarabimo vješcu i da je ubijemo. Čekaj, vidi li si iko? Čekaj, samo. Ljudi, eno ga, Isaku, smaka se, Isaku, neko vrijeme naišlo, puše, vjerovatno je vješca osjetla i neke svoje moći baca da mi ne možemo doći do nje, ali ljudi, sve ćemo dati, dođemo do vješce. Isaku, idemo polako, samo malo, čekaj da bolje vidim. What the fuck, ljudi? Kako strašno. What the fuck, ljudi, ima pravež ukleti čuvar, ono je vjerovatno isto ukleti čuvar, ali tako, Isaku? Isaku, ne prostaje ništa nego da mu se približimo što bliže možemo i da ga upucaš. Kad ja kažem 3-4 sat, tad pukujem pištolju, jer nemamo nego samo jedan metak, u stvari dva metka još imamo, jedan za vješice, tako je. Čekaj da vidimo šta radi. What the fuck, jedan ga ukrenuje leđa, ukrenuje, i požuri pred me, polako spremu, ukrenuje leđa, sam polako, Isaku, sam polako, srka. Sam polako, tu, sagam se, tu. What the fuck, ljudi, jedan ga. What the fuck, čovječe, jesu opremi, jer sve imao dijelo, ono njeki u 100% ukleti čuvar, Bog ti stvorio, sam malo, what the fuck, Isaku, sad kroz ovo šipilo, tu gore, na slon pištolj i upucaj ga kad ja kajem 3-4 sat, sam malo, jeste nišanio, jesi li, idemo, 3-4 sat, tu, sam malo, Isaku, imaj drugi metak gdje ga polio, treba nam, sam malo, what the fuck, ljudi, ja mislim da smo gubili, what the fuck, ljudi, gledaj, ljudi, ješ čovjek opremljen. Samo malo, gdje pogledaj mrtav 100%, nemoj da oživi konj jedan. Tako, razružaj ga. Čekaj, uzmi imen taj jedan pištolj da i ja imam. Super, Isaku, tamo ću ja imati jedan pištolj ako mi zatreba. Stav ga tam iza leđa. Isaku, pogledaj, pogledaj na vratu, jel živ? Mrtav, to je super. Isaku, samo malo, ne moraš ga nego tudi mrtav svakako. Čekaj, aj moraš ga. Tu, aj neka ga tu da nam ne smeta. What the fuck, tu, Isaku. Uspjeli smo njega ubiti, sad nam ostaje još vješica, u stvaru mi ne znamo da li neko još unutra imao, pojma ne imamo. Vjerovatno imao, ne. Idemo polako unutra, Isaku, ja otvaraj vrata, polako,
Sam budu oprezan, molim te. Kako? Što je? Otvorite vrata. Ako je zaključano. What the fuck, nisi valjda zaključano? Pa pitao sam te, čekaj ključ. Kru te sure, šta ću, sad ne možemo unutra, Isako. Pa možda je u njega. U koga misliš da je ključ? Pa u njega možda je sakrine. Isako, u pravu si, vjerovatno je on zaključao izvana i ključ stavio u džep. Vjerovatno ključ mora biti negdje u njega. Aj, premeći ga. Premeći negdje po džepu i mora biti 100%. Premeći ga. Ima, slašo, čekaj, jel to? Pitanje je koji je. What the fuck, samo malo. Samo, probaj žuti taj neki, piše. Taj mi je nekako neučinljiviji, te žuti. To je to, piše. Piše ja tu. Piše. To, ali ključa ovaj požur, konj jedan. Samo dobro, čekaj. Moramo polako, biti oprezan, konj jedan. Biće vješca ispred vrata, mrtvi smo. Čekaj, polako. Ćemo li ostaviti ključ ovdje? Kako vi ostaviti ključ, ponesi sa nama ključ, konju jedan. Idemo, Isak, polako unutra, sam da se neče vješca. Sam polako, idemo unutra. Sam polako, ljudi, moramo biti ljudi jako oprezni. What the fuck, ljudi. Znači, vješca je 100% Isak u ovoj školi. Isako, nemam pojma, ljudi, škola je golema, znači... Čekaj, what the fuck, što je ono, Isako? Nemam pojma, da nije kosor od vješce, Bog te stvorio, dragi. Čekaj, djeti, drži to na nišan, da ono ne bi živilo. Saška, samo malo, Isako. What the fuck, ljudi, ovo je neki kostor. Samo malo. What the fuck, ovo je neki kostor, Isako. Isako, čekaj, ne idem. Samo malo. What the fuck? Čuješ ti smijeh neki? Čujem od vještice. Čekaj, to nije vještice. Sama. To je neki čovjek. What the fuck, ljubav, ti kosko. Ne, ti konju jede. Čekaj, sama. Isako. Čuješ neke zvukove, vrata sama se otvaraju i zatvaraju. Isako. Pa kako je kuć, konj jede, moramo ju se svijeti. Znaš da ju se moramo svijeti? Zato što naša Radova je potrgala. Isako, imam ideju, nećemo je ubiti. Ali ćemo je zarobiti, pa ćemo se iživljavati na nju. To je još bolje. I pit ćemo naše... Tako je. Isako, ne prostaje ništa. Nego da pregledamo sve učionice. Imaš tiku ideju. Šta misliš, Isako, da krenemo od te tu učionice? A? Idemo ljudi od ove učionice. S Božijom pomoći, Isako, da nas vješca ne ubije ili nešto, Bog ti stvore dogi. Ne znam... Šta ne smiješ? Pa ti imaš oružje, nemam, ti moraš prvi ići. Otvori vrata da mogu nići. Opravo si, ja ću samo tvoj, a ti ćeš let. Jel u redu? Jes. Isako! Šta je ono bilo? Vještice. Čekaj, jesi ti čuo smije vještice? Ja sam ono ne bojim. Isako, ja sam naježio se. What the fuck, Isako? Isako, znači da je bila na vodniku, vidjela nas je. Kru te stvorio, sad ne znam kud je otišla. Isako, nema šta, mi moramo, Isako. Isako, ti pregledaj WC. Ja ću sam da pregledam ovo ovdje. Bez oružja. A ti imaj oružje. Daj, super. To ja je zaboravio da imamo još od onoga uhvatog čuvara da smo uzeli. Nema veze, Bog te stvorio, dovoljno za nju. Isako, ti idi u WC. Pregledaj WC-eve, ja idem da pregledam vam. Isako, nek ti sasreće vam. Sretno. What the fuck, ljudi, ja idem unutra polako. Nadam se da neće biti ukleti njiki čuvar. 3, 4, sad. Ukleta vješce, gdje se? Gdje su ukleta vješce, ne bojite se. Imam oružje. What the fuck, ljudi. O, ljudi, nema nikoga. What the fuck, ljudi, nije ovdje. Ljudi, ukleta vješce nije ovdje. What the fuck, gdje? Gdje se ukleta vješce? Znam da si ovdje. Utekle su WC, vidio sam. What the fuck, ljudi? Čuje se Isak! Ljudi, čuje se Isak, zove me u pomoć, moram ići odmah! Isaku! What the fuck, gdje? Isak, gdje si? What the fuck, ljudi, gdje? Isak, gdje si? Što je? Što smjerio to u mene? Ono ostao? Napada nam vještice. Kako vješti što pričaš ti? Aj zašto? Kako vješti, si normalan? Utekla je, ja sam je gurno i ona utekla. Čekaj, bila te napala? Da. Pa što nisi imao spištolj, što nisi ubio ili nešto, zarobio? Kako tonka sam se prepao? A jesi glup, Bog te s koga sam ja punio, povo sa sebom, Bog stvorio da zarobim vješti. Moramo svi spoditi neki plan, Isako. Ne znam šta ćemo. Pa jesam vidio ko nije bar gdje je otišla gugleta vješica. Ja mislim da je otišla ovo ovdje, ali nisam... Koji je ovo ovdje?
Isaku, sad im je prilika, ako je sigurna da je tu pobjegla, da je zarobimo. Znači da otišla vam u učionicu. Super, znači naša je, ne može niko da Isaku pobjeći. Idemo Isaku, znači nećemo drugi učionice ni pregledavati. Ima još šta zboranca. Ima ova vam učionica, ali nema potrebe konji jedan ako si vidio da je otišla ovdje. Nesam konji jedan. Stani ispred vrata. Idemo Isaku na moj znak. Jel ti jasno konju? Jasno mi je, jasno. Dobro naniša taj pištolj, znači ne smijemo je ubiti, samo je moramo zarobiti. Jel ti jasno? Idemo. 3, 4. Sad! Isaku, sam polako. Čekaj, sam polako, se ne prepani. Sam polako. What the fuck, nima nigdje ništa. Streko, skonj da je ovdje, streko! Pa jesu sigurno ovdje! Pa magre, streko, za ovdje nema ničega! Nisam čao! Nema, čak se prekladamo! What the fuck, ljudi, vidite, vi ljudi ništa! Isaku, eto je! Isaku, eto je! Ođe! Isaku, evo je! Ustaj! Ustaj, nema bježanja! Ustaj, dolazam! Dolazam! Da nije spomakla! Da nije spomakla, what the fuck, ljudi, sam da je uzim svoj Isaku pištolj! Tu mi je, what the fuck, ljudi! Tu je moj, ne, nikuda! Nema bježanja! Nema bježanja, Isaku! Isaku, trebaš pagu! Dosta, dosta, traš pagu, ustaj vješce, ustaj kad ti kažem, ustaj, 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 ništa nas visi, ustaj, ustaj, požuri, požuri, požuri gore sjed sa stolcu, požuri mamo gore, požuri, požuri jebem ti, požuri ovo kad ti kažem, osjedaj, nema bježanja, Isaku spolju špagu, jesi, to super, beže za špagu, beže, što ne daš, čur, beže, beže Isaku. Beži, za stolcu još sveš, moraš krenuti stolcu, majmune, pobjeće, stolcu i nju zajedno konju. Pomaka vam stolcu, pomaka vam. Tu, kreni se. Tako, tako, tu Isaku, kreni, kreni Isaku, what the fuck, ljudi, zarobili smo je. What the fuck, samo. Ispravo glavu, ispravo glavu bježice. Nema bježanja, pobjegla si nam bila, ali više nema bježanja. Šta? Šta ti, džabe ti je, džabe ti je, džabe ti je, nema niko da pobjeći. Isaku je svezo je, vidiš se, pukat ću ti metak u glavu. To, sad ne može Isaku nikuda. To ljudi, uspjeli smo kao što vidite. Isaku, uspjeli smo, to Isaku. Što radiš to? Isaku, najbolje ti nju unijes jesiš. Gdje udario zatijek pištoljem? To, to, to sad je, to, sad je Isaku nesije spala. Isaku, sad joj nesije spala, sad ne može ništa, vrce, ne može ništa ljudi. To, Isaku, uspjeli smo. To. I dragi ljudi, to je to. Uspjeli smo da zarobimo ovu uhletu, govnastu vještcu koja je bila potragala naša Radova. Ali ljudi, sad je naša, nema joj spasa. Ljudi, ako želite nastavak od ovoga videa, a znate ljudi, zašto nastavak? Zato što smo ja i Isak saznali da postoje napisi kada polijemo vještcu, možemo da je pretvorimo u bilo koju drugu uhletu osim u Jasona, u klauna ubicu, u Jeffa ubicu, znači možemo da je sada pretvorimo u šta god hoćemo, ili još bolje, da joj skinemo masku. Ljudi, ako želite to, brzo napišite komentar da to želite i ostavite like na ovom videu. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!